Najčarobniji advent na Kvarneru uskoro otvara svoja vrata. Rekao bih da smo ove godine pripremili jedan zaista bogat program. 30.11. pali se blagdanska rasvjeta na Korzu. Sve to skupa krenut će u 17.45 sati. Čime počinje riječka adventska bajka. Očekuje nas naravno i bogat program toga 30.11. Nastup prvih riječkih mažoretkinja, gradske glazbe Trsat, naravno preobučene u mrazove, poznatog kvarnerskog vokala Martine Majerle i još poneko iznenađenje. Posljednjeg petka i subote u mjesecu počet će adventski program na svim za to predviđenim lokacijama u gradu. Trg Riječke rezolucije i ove godine se vraća kao jedno od najpopularnijih punktova Rijeka Adventa, savršen za sve koji traže savršen adventski provod. Adventiranje na rezoluciji ima sve što je potrebno, od vrhunskih okusa do muzike koja će vas zadržati do dugo u noć. Malo prije zabavnog dijela bilo bi dobro otići na adventski sajam na Korzu, preko 20 kućica koje će sadržavati sve one tradicionalne proizvode, artikle koji se nude u vrijeme adventa, od neizostavnih fritula do cjelokupne ostale ponude koja će biti ponuđena. Na samoj žili kucavici smo koncipirali prostor na način da budu postavljeni dva reda kućica na samoj sredini Korza, između toga će se prolaziti kroz sajamski prostor. Uz već dobro poznate adventske lokacije, tu je i jedna nova koja se otvara već ove subote 23. studenog. Ideja je nekako došla vrlo brzo, naglo i spontano, a na kraju smo eto, pretvorili to sve nekakav kompleks koji se sastoji od dva segmenta. Jedan je taj nekakav adventski kort segment i drugi je ta adventska koncertna kupola. U principu u tom adventskom kort dijelu imamo 12 ugostiteljskih jedinica, bit će puno ponude hrane i pića. Svaki dan na adventskoj lokaciji kod kontejnera imamo slobodan ulaz i program, bit će glazbe uživo, puno cover bendova, a biti će i DJ program, dakle svakodnevni. I ulaz je besplatan na cijeli program. Za koncertni program poznatih hrvatskih izvođača u kupoli ulaz će se naplaćivati. Turistička zajednica predstavila je programe Zima na Gradini i one u Riječkom tunelu. Ove godine Gradina će ugasiti u novom ruhu, dobit će kompletno nove lampice koje će biti nikad više i nikad jače nego što su bile do sada. Isto tako tunel Riječki kojim upravljamo dobio jedan totalno novi program u kojem se sastoji od niz aktivnosti u kojem će i brojni riječki fotografi izlagati svoje radove na temu adventa i na temu ugođaja grada u ovom adventskom zbivanju. Tu su i brojne radionice za djecu te nastupi izvođača. Turistička zajednica će ove godine organizirati prigodne koncerte na trgu 128. brigade. I ti koncerti počinju 7.12. sa nastupom Whitecatsa i Marka Tolja koji će ujedno otvoriti taj program, a završavaju 29.12. sa nastupom Klape Luke i Mijač koja će zatvoriti taj dio i spremiti praktički lokaciju da bude spremna za novu godinu. A u novu godinu Rijeka će ući uz domaće snage. Koncert koji počinje u 22 sata, Neno Belan i Fumensi, a pola sata prije nove godine na scenu će stupiti Led 3 i uvesti Riječanke i Riječane i naše drage goste u 2025. godinu. Novogodišnji program će trajati do 2 sata ujutro. Vatrometa neće biti ni ove godine, ulazak u novu će se obilježiti biorazgradivim konfetima. Spomenimo i ostala već tradicionalna događanja koja nas čekaju u narednim danima. Ali su, mogu reći, prirasla i srcu Riječankama i Riječanima. Oni se tradicionalno u velikom broju odazovu na takve akcije. Prva od njih je kuglice dobrih želja. Već 25. do 27. studenoga ovdje na Korzu, ispred zgrade gradske uprave, točnije ispred božićne jelke, moći će se kupiti kuglice dobrih želja u suradnji naravno sa udrugom studenata biotehnologije sveučilišta u Rijeci. Kuglice će se prodavati po cijeni od 3 eura, pripremljeno ih je 400. Klizalište Morska pahuljica otvara se 1. prosinca, a tu je i ove godine zimska priča iz Benčića. Ove godine od 14.12. do 21.12. to je ovako više malo kreativno-kulturni kut prema cijeloj priči.
U koktelu događanja ima svega, ovo je najveća do sada sigurno, preko 50 događanja koja čini 6 različitih koncerata, Sici, Vasko Atanasovski, Turisti u akustičnom izdanju, Peter Northpol i Belfast Food. Dječja kuća i Gradska knjižnica Rijeka ponudit će 6 besplatnih predstava za djecu, radionice te sajam rukotvorina. A u program se uključilo i art kino s poznatim filmskim klasicima.